Polaganje jeca! Dešavim korakom! Stupaj! Jubilarne 30. obljetnice tragičnog, ali vrlo važnog događaja za Hrvatsku. Iznimna mi je čast da vas pozdravim u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića i svoje osobno. Prije svega odajmo zasluženu počast jednom od heroja iz policijskih redova, Tomislavu Romu, 21-godišnjem pričuvnom policajcu, prvoj policijskoj žrtvi na širem glinskom području i prvom hrvatskom branitelju poginulom nakon proglašenja samostalnosti i suverenosti Republike. Utemeljene na referendumskoj volji hrvatskih građana, odlukom Hrvatskog sabora o suverenosti i samostalnosti države i deklaracijom o proglašenju samostalne i suverene Republike Hrvatske. Taj trenutak hrvatskog slavlja, ponosa i nade pobunjenim Srbima glinskog područja poslužio je kao dugo iščekivan povod za pokušaj protjerivanja ovdašnjih Hrvata i početak planiranog napada na policiju.